Pozdrav ljudi. Evo večeras pokušavam napraviti fotografiju super mjeseca koji je, bar kako sam na portalima čitao i čuo, trebao bi da je najveći u toku ove godine. Teleobjektiv Sigma, slabo se to vidi pošto je mrak, i fotoaparat Nikon. To izgleda ovako. Kroz objektiv, dakle, vidi se mjesec savršeno, vide se krateri u samom dnu dole, čak i neke kao eksplozije, nisam siguran šta je. Uglavnom, jedan savršen prikaz mjeseca. Sad ću napraviti svakako fotografiju, pošto sam postavke fotoaparata već uradio. Sad ćemo ga malo samo nazumati. Ja se izvinjavam malo na lošoj kvaliteti snimka, ali evo, mislim da će to sad biti to. Evo ga. Super mjesec. Zaista interesantno. Evo, pokušao sam da vam približim kako to izgleda u ovoj u izolacijsko vrijeme. Još jednom sve vas lijepo pozdravljam i uživajte. Pozdrav.